Da li ste uočili recimo nekakve promjene u prehrani, evo kad ste već to spomenuli, i u životnom stilu kad već govorimo o maloj djeci, dakle u odnosu sad ili prije 10-15 godina ili prije 20 godina recimo? Pa idemo početi od male djece. Evo, dojenje. Ne znam koliko ste upoznati s time, ali bilo je vrijeme kada je dojenje bilo jednostavno out. To je dolazilo sa zapada, iz Amerike, da je jednostavno bolje djecu hraniti umjetnom prehranom, odnosno umjetnim mlijekom. Govorilo se, čak se, ne znam, utjecalo na žene o spuštenim prsima i tako dalje, da malo ubacimo i element toga, što isto uopće nije istina. Nije se jednostavno dovoljno bavilo s samom tom prehranom kod te male djece. No, međutim, opet snagom argumenata pedijatara koji su zaista advokati djece i koji se najviše trude da djetetu omoguće ono maksimum, dojenje je ponovno postalo nešto što dolazi iz prirode, nešto što je za to dijete najbolje. I uvijek govorimo, mora se oko toga potruditi. To je jako dobro primjer, vratit ćemo se još malo na tu temu kasnije. Evo sad predlažem samo da čujemo poziv. Dobro večer. Dobro večer, lijepi pozdrav iz Splita. Lijepi pozdrav i vama. Da za svaku pohvalu što ste stavili ovakvu temu, prevažnu za naše najmlađe građane. Pozdravljam gospođu doktoricu i imam jedno pitanje. Kakva su iskustva, to je pogledi pedijatara liječnika na, evo rekla bih, novo nastale navike mladih roditelja da svoju dječicu u kolicima od mjesec, dva ili malo starije šetaju do ponoći, po ponoći po gradu, po ulici, na vrlo bučnim mjestima, brojnih ljudi, umjesto da oni budu u svom domu zbog svog ritma, izloženosti temperaturi i svim drugim mogućim rizičnim čimbenicima, a što mi stariji roditelji znamo da su preporuke bile nekako sasvim drugačije od ovih postojećih uobičajenih navika za ovo vrijeme. Hvala lijepo. Hvala vama na tom opažanju. Evo. Hvala lijepo, isto jako dobro pitanje što mi pedijatri imamo prilike vidjeti. Pa gledajte, pokušamo utjecati, mi savjetujemo, mi moramo roditelje malo korigirati, usmjeravati, ali vi ne možete nikome ništa narediti. I opet se vraćamo na ono prvotno, da dijete treba doživljavati kao nešto sveto i da se moramo puno toga odreći, barem u ono vrijeme kad je dijete najmanje, u prvih 3 godine. Znači, mi moramo služiti njima, a ne oni nama. I naravno da nije u redu da se dijete, evo tako malo dijete, pa ne mora biti mjesec, dva, pa niti dijete 2 godine da bude, ne znam, vani do 11-12 sati ili da se šeće s roditeljima, da ne govorim da se znaju djeca zadržavati možda u nekakvim prostorima gdje se i puši. Puno puta znam jednostavno na svoje roditelje ih ne znam, upućivati da jednostavno tamo gdje su djeca da se ne smiju pušiti. I mlade roditelje, znate, danas jako teško savjetovati, moram biti malo zločesta, ali je to tako, neko mora reći, car je gol, jel? Oni znaju više puta najbolje. Kažem, čitaju internet, sve na internetu piše, sve na forumima piše. Ja si to znam nekada tako malo pročitati, mislim, i onda se više put čovjek i pita, pa zašto se mi trudimo? Jer se ja trudim za svoju djecu, a ja se trudim za vašu djecu, jel? Ali ne trudim se možda zbog vas, ja se trudim zbog njih. Jer oni će mi danas, sutra biti zahvalni, jer svoje zdravlje će zapravo moći zahvaliti meni, a ne, mislim, svojim roditeljima koji nisu željeli prihvatiti moje sugestije. I naravno i ova prehrana, brza hrana,
mislim... Baš sam se htio vratiti malo na to, da li ste primijetili recimo u posljednjih 10-15 godina porast pretilosti u male djece i koliko se promijenila njihova prehrana. Dakle, tu ne govorimo više o dojenčadi nego o djeci koja već konzumiraju krutu hranu. A djeca naginju povećanoj prekomjernoj težini, to je činjenica. I pokušavamo i tu nešto učiniti, djelovati. Pa gledajte i kažem, restorani brze prehrane, pa nema većeg grijeha nego hranu vezati uz igračku. Jel? Znači, hrana je potreba. Mi jedemo da zadovoljimo svoje energetske potrebe, odnosno dijete da raste, da se razvija, a ne zato da dobije igračku. Jel? Znači, pokušavamo tu utjecati da djeca jedu više voća, da jedu više povrća. Svakodnevno govorimo, nemojte djecu učiti na gazirana pića, čak ni na slatke sokove, jer tu je opet previše šećera. Djecu treba učiti da piju vodu, jer sve je stvar navike. Da, ali je sada tu problem. Ne možete vi djecu učiti jedno, a sami raditi drugo. Znači, djecu morate učiti na svojem primjeru, a to obično malo teže ide. To je već malo veći problem. Inače, kad je riječ o bolestima koje se pojavljuju kod djece, postoje li tu nekakve promjene? Kažem opet u odnosu na prije 15-20 godina, koje su uvjetovane možda okolišem ili promjenom u stilu života i stilu prehrane? Naravno da ima promjena. Napretkom medicine danas preživljavaju naravno i djeca koja su, ne znam, rođena s 900 grama, jel? Djeca koja iz nekih patoloških trudnoća, djeca koja su rođena teškim porodom. Prema tome, ipak ima više kronično bolesne djece s posebnim potrebama, djece kojima treba više jednostavno pažnje i svojeg angažmana posvetiti. No, kod ove starije djece ipak je više psihosomatskih bolesti. Ja? Pogotovo školska djeca, imate vi dosta glavobolja, trbobolja. Vi morate zapravo dijete obraditi, isključiti organsku bolest da bi kasnije mogli reći da, to je zbog stresa, zbog jedne možda stresne situacije u obitelji, stresne situacije u školi. Moramo ipak, ne mogu, a da ne skrenem pažnju opet na to da je školski program težak. Dobro, bio je težak i prije 20 godina, bio je težak. Pa nije toliko. Nije toliko. Markovićev, recimo. Svi mi mislimo da je nama bilo najteže, ali je činjenica da se sve više i više od djece traži. Naravno da postoji i porast inteligencije, da djeca danas mogu upijati više možda nego što smo mi nekada kad smo bili mali. Sve je to istina, ali recimo ta masa znanja je danas već toliko velika da jednostavno sva djeca to ne mogu upiti, a postoji i imperativ odličnog uspjeha. Jel? Znači, roditelji isto moraju znati da ne mogu svi biti odlični đaci. Uvijek je bilo odličnih, vrlo dobrih, dovoljnih, bilo je onih koji su ponavljali razred, tako dalje. Znači, osnovno je ne tražiti od djeteta više nego ono može dati. Ne smije se naravno prepustiti dijete samom sebi da ono odluči što može i koliko može, ali ipak treba utvrditi granice iznad kojih dijete ne može. Jel? To je promjena. A promjena je naravno, gledajte, djeca i ta silna upotreba mobitela. Ja kad vidim da dijete već u vrtićkoj dobi ima mobitel, to... Dobro, istraživanja postoje nekakva koja su povezala upotrebu mobitela u male djece i mogućnost razvoja nekih oboljenja. Pa naravno, da, i nije dobro. Trudnice i mala djeca, zaista te nebitne potrebe djece zaista se ne bi trebale zadovoljavati mobitelom. Tu mladi ljudi isto, odnosno mladi roditelji dosta su, postavljaju se na zadnje noge. Kad vi to kažete kao
oni valjda najbolje znaju što je za njihovu djecu najbolje, ali i ovo je evo jedan medij koji pokriva velik broj gledatelja, pa ja zaista lijepo molim, nemojte davati te mobitele djeci ako to zaista ne treba. Jer znate, čim ima jedno dijete u razredu, već moraju imati svi. Ali roditelji bi trebali naći nekakvu sponu između sebe, dogovorno ili nešto, i da jednostavno ne podržavaju sve želje svoje djece. Razumijem. Prije ste spomenuli porast psihosomatskih oboljenja u djece. Dosta se zadnjih nekoliko godina govorilo upravo o tome da su mnoga oboljenja zapravo izmišljena zato da bi se mogao određeni plasirati. Koliko je to po vašem mišljenju slučaj u praksi? Pa čujte, ja osobno baš u praksi ne vidim da bi se iskorištavala djeca u komercijalne svrhe što se tiče medicine. Govorimo recimo, na primjer, bio je primjer ovoga hipertenzije, ako se ne varam, kod djece, ne, pa idemo im dati Ritalin da se malo smire i tako. Koliko takvih? Gledajte, pokušava se danas jednostavno pomoći svakome, pa može biti da se nekada i, ne znam, popušta, pa se pokuša možda s nekakvim lijekom, ali ja osobno nemam takva iskustva i zaista gledam da što manje djeci škodim, jer svaki lijek je potencijalno opasan. Trudim se da što manje antibiotika dajem djeci. Naravno da vi uvijek imate i roditelja koji jednostavno, ne mogu reći inzistiraju, ali već vidite ko je tome sklon, koji nije. Procjenjujem, ali zaista se trudim što manje. I o nekakvoj velikoj paleti lijekova u dječjoj dobi zapravo i nema govora. Znači, a djeca koja su nekakvi kardiološki bolesnici ili djeca koja imaju hipertenziju, kao što ste rekli, su obično pod jednom kontrolom dječjeg kardiologa i onda oni određuju terapiju. Tako da, mislim, kod djece stvarno, što se zdravstva tiče, kod nas u Hrvatskoj nema komercijalizacije. Više prehrana, restorani, brze prehrane, igračke. Mislim, zato ja uvijek znam reći dajte radije novce za kvalitetnu hranu djetetu, a ne za, ne znam, kakvu odjeću, turbokolica i ne znam šta. Treba znati odrediti prioritete. Kod prevencije svakako i sport jako važna stvar. Bave li se djeca danas dovoljno sportom? Sve manje se kreću, ne bave se dovoljno sportom. Da, ne bave se dovoljno. Satnica tjelesnog u školskom programu se smanjuje, a ne povećava. Ali jednostavno liječnici ne mogu utjecati na to. A i sve više se orijentiramo profesionalnom sportu, a amaterski sport se zanemaruje. Prije nekoliko godina je bilo dosta pisanja o porastu, pravoj epidemiji, da tako kažem, astme među djecom na zapadu. Tu sad ja mislim da nije Hrvatska bila konkretno obuhvaćena. Međutim, zbog prevelike sterilnosti, navodno imunosustav nije adekvatno reagirao i došlo je zapravo do prave epidemije astme. Koje bolesti, recimo, prema vašim iskustvima u dječjoj dobi su u najvećem porastu? Koje, recimo, nisu bile karakteristične prije 20 godina? Pa činjenica je da alergijske bolesti su zaista u porastu, ali to nije samo u Hrvatskoj, to je zapravo globalno u cijelom svijetu i sve više alergija kod odraslih ljudi, ali to je baš zbog okružja u kojemu živimo, jel? Nije to samo ovo sterilni milje, jel? Ima nešto u tome, da tako kažem, ali činjenica je da naša i prehrana, pa opet se vraćam na ono dojenje, da je ipak zlatni standard u prehrani djeteta, i kasnije da moramo paziti što jedemo, da je nekada bolje potrošiti 1-2 više nego konzumirati hranu koje ne znamo porijeklo, a naravno da i pušenje,
prekomjerno pijenje alkohola, da nas zapravo sve to dovodi u situaciju da nam zdravlje može biti ugroženo. Ali evidentno je da alergijske bolesti su u porastu.